Lijepo je imati ovakav profil na društvenim mrežama, zar ne? Međutim, što kad naš voljeni partner počne raditi ono što ne želimo javno priznati? Kad provjerava naš telefon i društvene mreže? Kad ismijeva naš izgled? Kad nas optužuje da se pretjerano družimo s rodbinom i prijateljima? Kad nas prisiljava na neželjene seksualne aktivnosti? Kad nas tuče? Kad naš život počne izgledati ovako, to je alarm za uzbunu. Na sreću, ne mora biti tako. Postoji netko kome se možeš obratiti za pomoć. Roditelji, nastavnici, stručne osobe u školama, nezavisni stručnjaci na anonimnim telefonskim linijama za mlade. Prijavi nasilje, stvori svoju sretnu životnu priču bez nasilja.